I evo krećemo na skijalište. Sad ćemo vidjeti Ja sam čuo da bi danas mogla biti neka 1 stepen plus i da bi moglo biti kiše, ali onda ako bude tako, ja ću otići još više na 900 metara nadmorske visine. Ovaj je na 800, znači na 900 ne može biti kiša nikako u ovo doba godine. Tako da ćemo to vidjeti. Ništa, evo krećem. Sad je nema snijega, a sad će ga biti za jedno 10 km. Plaćiva putarina, znači za osobni automobil fosilni dođe 68 kruna u jednom pravcu. Dakle, ako imaš električni, mislim da je duplo jeftinije. Evo, tu smo sad skenirani, eno tamo ljepota plavetnilo, to je nešto izuzetno, kao na Arktiku. Sve se lijepo plavi. Jer evo i s ove strane, tako nadrealna situacija. Eto, još je 3 stepena, znači još se osjeti kiša, nako malo pada, ali ja mislim da gore ne može padat kiša. Ipak to je velika visina. I šta, idem dalje, vozim, osvajam kilometre. Evo, snijeg je sve veći i veći. Evo, ovo se već počinju vikendice. Staću jednom vikend naselju da malo snimim sa ceste, jer sve je ljepša i ljepša priroda. Leto, čudi me da još kiša pada i da 3 stepena, a neka južina je udarila. Ja se nadam da ću moći malo stati na skije, da se razbacam, da se spuštim 2-3 puta. Volio sam se pouzet kod dijete. Prekrasan vodopad, ne znam vidi li se u snijegu je, a boga mi snježina već ođe, sve veća i veća je od njega ođe od metara. E sad ću ovdje stati u ovom naselju da malo postimim to. Sad već ima i leda, ali još je kišica, tako da za ne povjerovat, auto se nazire tek, baš je. Da li se ja ovdje i mogu gdje parkirati, to je veliko pitanje. Ovo je već druga regija. Ovo je, mislim, West Agder ili tako nekako. A mi smo Rogaland. Uvijek snježine. Nema meni tu parkinga. Nemam se ja tu gdje parkirati. Evo, to je vikend naselje, tu ljudi dolaze, tako malo se skijaju, malo. Evo, baš je bio jedan znak, obično bude divljač na put, a ovdje je bio skijaš na put. Vozi motorne sanjice, vozaju se i tako, uživaju ljudi tu, dođu malo,
dođu, malo uživaju. Evo, voze se. Ovako sam se ja voza na Svalbardu i prevrnem se. Za malo ne izginu. I ja i sin. Nas dva sjedili na ovom čudu. Pa to je nestabilno, to vrag vozija. Nikad nisam vozio tako nešto. Pa to vrag savata. Ko da je hidrolik, ko oni stari faponje i kamioni. Ova, sve gore i gore. Ovdje bi možda mogao se parkirati. Ovdje neđe bio ovaj poljski klozet, to sam prvi. E, ima ovako kraj puta, evo ga tu. Ali nema tu ovaj parkiran. Ovdje ne može se tu skrenuti, pa to je ogroman snijeg. O, još mi se penjemo. Evo, sad je 2 Celzijusa. Znači, tamo bi treba biti snijeg. Sad već moramo preznije i voziti, više nije ovaj. Cesta je sve više snijega na njoj, evo tu su ljudi. Ma uživaju, nema šta. Lijepo imati ovdje vikend, ono zimati 7-8 mjeseci godišnji. Kad god ovaj dođeš iz Stavangera, imaš nekih 50 km samo. Dođeš i uživaš u čistoj prirodi. Evo, to je jedno naselje. Isto, jedno do drugog. Kad budem ovaj, kako me loto zvizne, evo me u ovo naselje stiže. I evo nas, ulazimo i maglu i snijeg po cesti sve više i više i veći i veći. Što god se više penjemo, evo i ovdje ima plavetnula. Ovo je ovdje jezero. E sad, hoće li se vidjeti od snijega? Boga mi neće. A jako posjeća na Svalbard i ovaj, kako se, Arktik. Eto, posjetio sam i to mjesto. I to dva puta u jednoj godini. Kad je bila korona, nisu dali da se putuje. E onda sam ja to iskoristio da odem na Svalbard ljeti i zimi. Ljeti onako, šta ja znam, nije lijepo ko zimi. Ali sam otišao u 3. mjesec jer tad ima i dana i noć. Inače, 5 mjeseci je dan, 5 mjeseci je noć. Ja sam iskoristio to vrijeme kad ima i jedno i drugo. A ljeti sam bio, to je dan 24 sata. I ne prelazi temperatura 7-8 stepeni u sred ljeta. Ono, amo, gori kod nas, a tamo ovaj jaknu moraš nositi. A imam neđe tamo snimaka, neke sam izgubio, pobrisao. Vide, ledal je okovalo planinu. A boga mi više cesta skoro da i nije. Led je ispod. A dobro, malo su posuli šljunka, tako da nisam starostan. Vide kolone. Ne, a više vožnje, ko što smo čerali, sad se to vozi oprezno po ledu. Jedino ja čeram ko poludio. Evo tu su ovaj kolone. Evo, vozi se 20 na sat. Ha, sigurno neko nije baš vješt vozač, onda tako sve nas se uništi, vide iza mene. A možda ko zna, vide ljepote i bijelila, vide kolkački je. A čuda i lijepo ovo otići, pa to je nama, nema sat vremena vožnje. Treba otići češće. Evo ovaj, boga, sporo vozi se. A ovdje, evo sad ovo smeta, kako lijep puca pogled. Na jezero jedno. Nema, po njemu je ovaj, samo snijeg, ravan, bijel. Evo, možda se ovdje jezero providi, ovdje je niži. A ljepot, čud, nemam riječi. Evo, ovdje ima ovaj ledina, ko u pećinami.
prelazi u snijeg. Ali vjerujem da tamo ovaj nije kiša sigurno. To je još ima dosta, ima penjaci. Hoću se ja moći vratiti uz ovaj led, ovo čisti led. Onaj koji malo s vodom pomiješan. Pa ja se uvam doću. Evo, polako ulazimo u Sirdal, tamo ovaj. Još ima možda do centra neki kilometar, dva. A evo, ovdje se već ima skijališta, vide se da ljudi se skijaju gore. Eno i piče sve u 16. E sad, da li ću ja moći autom, smijeti se usuditi tamo ići? Ili ima neka pješačka staza? Idem prvo do centra. Pa ću vidjeti ovaj, šta i kako. Evo da to se zove tako. 900 metara nadmorske visine. Uj, ima ovu takvu priču. Ako idu oni, ja ću samo da odem malo do centra i pa da vidim šta ima. Uglavnom vikendica, ali to je i opština sad. Ne pripada našem ovaj okrug, inače ja naše opštine sve znam. Malte ne. I mjesta ovdje ne. Ovo nije moj region i gotovo. Kao da sam pas Marsa. Totalno drugi svijet i za mene. Iako je tako blizu. A tako daleko. Evo ovaj, došli smo u skijaški centar. Toliko u ovoj emisiji. Gledajte nas opet u sljedećim avanturama. Tamo ćemo ovaj prikazati skijalište i sve, ako se uspijemo probiti. Ništa, budite pozdravljeni, sve najbolje.